Crikvenica je tradicionalnim ribarskim tjednom uspješno zaokružila kraj još jedne turističke sezone. Bogat kulturni gastronomski program ove 45. godine za redom privukao i veliki broj gostiju, a cijelu manifestaciju organizirala je turistička zajednica grada Crikvenice. Večera su u Crikvenici Crikveničke morske igre, to je svojevrsno oživljavanje nekadašnjih jadranskih susreta. Već su naši gosti imali prilike ove godine vidjeti jadranske igre na HTV-u kao pravo oživljavanje nekadašnjih jadranskih susreta. Ovo je naša lokalna inačica tih igara. Večeras se tu bori šest ekipa mjesnih odbora u gradu Crikvenici. Biće zasigurno vrlo veselo i napeto, jer nije važno samo sudjelovati, već je važno i pobijediti. Znači, nastupaju pet momčadi iz grada Crikvenice, znači Jadranovo, Dramalj, Rijeka Istok, Rijeka Centar i Rijeka Zapad. Natječemo se, znači, u morskim igrama koje su ove godine treći puta po redu. Znači, ove godine su u sklopu ribarskog tjedna. Igre koje su ove sezone, znači, napravili smo 7 igara. Evo, uoči ovog velikog spektakla Crikveničke morske igre, a to je sve u sklopu još jedne u nizu večeri koje su u sklopu ribarskog tjedna ovdje u Crikvenici. Drago mi je da mogu pozdraviti sve gledatelje internet televizije Crikvenice. Za svjetluce prazda i za nađe, druga roto u drv da ju nađe. Razliju se iznad mora moje, kad se usne oko ljubac spoje. Razliju se iznad mora moje. Večeras je završnica 45. ribarskog tjedna. Završavamo uz grupu Trend Klapu Bonaca, uz gastro show Od mora do stola i na kraju je veliki ponoćni vatromet. Direktorica turističke zajednice osvrnula se na osmodnevni program koji je sadržavao sportska događanja, zabavna događanja, gastro događanja, te naglasila kako su mnogi gosti iskazali zadovoljstvo bogatstvom i raznolikošću prezentiranog programa. Zadnjih 8 dana pripremili smo bili za goste izuzetno bogat program od sportskih događanja, zabavnih događanja, gastro evenata, bilo je tu za svakoga ponešto. Ono što nas kao organizatore čini zadovoljnima je, osim broja posjetitelja na ribarskom tjednu, i zadovoljstvo koje su naši gosti iskazali svim ovim programima koje smo mi za njih organizirali. Porazgovarali smo sa gostima koji dolaze u Crikvenicu preko 40 godina. Počeli su dolaziti kao mladi ljudi, a toliko im se svidjelo da su nastavili posjećivati Crikvenicu svake godine i kasnije sa svojim obiteljima. Oni 45 godina dolaze k nama u Crikvenicu. Das hat zu tun auch etwas mit meiner Krankheit. Im ersten, ich habe damals Asthma. U razgovoru su nam rekli da su, osim ljepota koje nudi naše more i priobalje, jednako značajnu ulogu u njihovu odabiru odigrali i domaćini svojom gostoljubivošću i prijateljskim odnosom. A fešte poput ove sadržaj su koji ih uvijek iznova oduševljava. Herzlichen Dank für Kroatien, jetzt Kroatien und ich liebe euch. Pobjedničku formulu ne treba mijenjati, ali će zasigurno vrijedni i kreativni turistički radnici sljedeće godine osvježiti i dopuniti.